Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Slavljen i hvaljen neke uzvišeni Allah, salavat i salam neke na poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Islam je potpuna i savršena vjera, koja nije ostavila ni jednu situaciju, a da čovjeku nije pojasnila kako se treba ponašati. Pošto nam je u ovim danima Allah ukazao svoju milost, podarivši nam kišne dane, lijepo je znati kako se ponašati i šta činiti prilikom padanja kiše. Lijepo je da čovjek otkrije neke dijelove tijela i izađe na kišu da pokisne. Od Enesa radijallahu anhu prenosi se da je rekao: bili smo sa Allahovim poslanikom kada je počela padati kiša. Allahov poslanik odgrnuo je svoju odjeću kako bi pokisao. Upitali smo Allahu poslaniće, zašto si to učinio? A on je odgovorio: zato što je ona nedavno bila kod svoga gospodara. U poznatom komentaru Muslimovog sahiha, Imam Nevevi kazao je: ovaj hadis šafijski učenjaci navode kao dokaz da je na početku spuštanja kiše pohvalno otkriti neke dijelove tijela osim stidnog dijela kako bi pokisli. Isto tako, kada neko koja na nižnjem stepenu vidi nekoga koji je bolji od njega da čini nešto, a on ne zna šta je to, treba da ga upita kako bi ga podučio, pa kako bi i on to prakticirao i kako bi drugi tome podučio. Po dva, izgovarati propisani dove prilikom spuštanja kiše. Više je različitih dova preneseno od Allahovog poslanika koje je izgovarao prilikom spuštanja kiše. Aisha radijallahu anhu kazuje: kada bi Allahov poslanik vidio kišu, doveo bi riječima: gospodar moj, podari da to bude rodna i korisna kiša. Aisha radijallahu anhu prenosi da bi se Allahov poslanik uznemirio u oblačnim i vjetrovitim danima i to bi se vidjelo na njegovom licu, dolazio bi i odlazio, pa kada bi počela padati kiša, razveselio bi se i nestalo bi od njega uznemirenosti. Aisha ga je upitala o tome, a on joj je odgovorio: bojao sam se da je to kazna koju je Allah poslao mome umetu. Također, kada bi vidio kišu, govorio bi milost. Zaid ibn Halid radijallahu anhu kazuje: bili smo u pohodu sa Allahovim poslanikom, pa je jedne noći pala kiša. Nakon što je klanjao sabah namaz, Allahov poslanik okrenuo se i upitao: znate li šta je kazao vaš gospodar? Rekli smo: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Poslanik je rekao: rekao je uzvišeni Allah, neki moji robovi su osvanuli kao vjernici, a neki kao nevjernici. Oni koji su kazali: kiša je pala Allahovom milošću i njegovom obskrbom i dobrotom, oni vjeruju u Allaha i ne vjeruju u zvijezde. A oni koji su kazali da je kiša pala zbog te i te zvijezde, oni vjeruju u zvijezde, a ne vjeruju u mene. Vrijeme kiše je period u kojem se primaju dove. Allahu poslanik kazao je: tražite ispunjenje dova u vremenu susreta dviju vojska, učenju i kameta za namaz i prilikom padanja kiše. U pogledu ovog pitanja postoji razilaženje učenjaka shodno tome da li su hadisi o tome vjerodostojni ili ne. Oni učenjaci koji su hadise o tome smatrali vjerodostojnim smatrali su da je to period u kojem se primaju dove. Hadijski učenjak ovog stoljeća, šejh Albani, hadis o primanju dove prilikom padanja kiše ocijenio je vjerodostojnim u više svojih dijela. Šejhul Islam ibn Tejmije kazao je: dova se prima kada pada kiša, kada se rasplamsa borba, prilikom učenja ezana i ikameta, na kraju namaza, na seđdi, tokom posta, prilikom putovanja, dova mazluma, to jest onoga kome je učinjena nepravda i ono što mu sliči. O svemu spomenutom zabilježeni su poznati hadisi. Kazao je Imam Šafija: zapamtili smo i čuli
od više osoba da se dova prima prilikom padanja kiše i prilikom učenja ikameta za namaz. Molim Allaha Đelešanhu da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.